To ugovara danas kolektivnim ugovorima. Kolektivnim ugovorima danas treba ugovarati sve što se ugovaralo i prije 5, i prije 10, i prije 15 godina. Dakle, uvjeti rada, plaća, osnovna plaća, uvjeti po kojima se ta osnovna plaća povećava, odmor, godišnji odmor, beneficije koje postoje prema zakonu o radu, dodatni dani slobodni za određene situacije, dakle prekovremeni, sve, apsolutno sve što se tiče konkretnog posla, odnosno u konkretnoj djelatnosti, poduzeću ili već za koju razinu se kolektivni ugovara. U to vrijeme 90-ih godina zapravo jedini poslodavac, ali ne pravi, je bila Hrvatska gospodarska komora, s kojom su dakle dva kolektivna ugovora sklopljena i nekoliko sporazuma koji su se odnosili na minimalnu plaću u to vrijeme. Nakon općeg kolektivnog ugovora za gospodarstvo, koji je potpisan sa Hrvatskom gospodarskom komorom, potpisan je iste godine, ali negdje u drugoj polovici te godine, je potpisan opći kolektivni ugovor za javni sektor. Međutim, vlada istovremeno sa tim programom donijela i uredbu kojom je praktično plaće zamrznula. Što znači da je derogirala već potpisane kolektivne ugovore. Dakle, opći kolektivni ugovor sa Hrvatskom gospodarskom komorom koji je pokrivao gospodarstvo. To smo nazivali na taj način iz razloga što je već jedan dio praktično tvrtki se počeo privatizirati. Nakon par mjeseci dobili smo odluku Ustavnog suda kako vlada u ratnim vremenima ima pravo na neki način zamrznuti plaće iz upravo razloga ratnog stanja. Međutim, činjenica je bila da u Hrvatskoj nikad nije bilo proglašeno ratno stanje de facto. Iako smo mi to svojevremeno tražili, prvenstveno iz razloga pokušaja da se donese u Hrvatskom saboru odluka o moratoriju na privatizaciju. Dakle, tražili smo proglašenje ratnog stanja i moratorija na privatizaciju kako bi nakon praktično ratnog stanja, zapravo ako se krene u novo zakonodavstvo oko privatizacije, cijeli proces bio transparentan, što kod nas, evo, nažalost, nije bilo slučaj. Zadnjih nekoliko godina je u nekoliko navrata spominjana mogućnost razgovora o nekom općem kolektivnom ugovoru. Jesu li danas vremena za sklapanje općeg kolektivnog ugovora, ja baš nisam sigurna. Ali su tada ti opći kolektivni otvorili mogućnost da se i na nižim razinama pregovara o nešto povoljnijim uvjetima. U svim sustavima, počelo od francuskog pa nadalje, upravo se takve neke stvari pokazuju najboljim. Dakle, Zakon o radu vam definira na nekakvoj krovnoj, najvišoj razini, pokriva sve radnike i sve poslodavce, ali on definira određeni minimum za nacionalne okvire. Onda imate granske kolektivne ugovore koji idu, dakle, ispod tog Zakona o radu, idu granski kolektivni ugovori i pokrivaju djelatnost, sektor. I onda imate kolektivne ugovore na razini poslodavca. Nikada u zemlji nije bilo ni volje, mislim prije svega da je to stvar poslodavaca, da se ozbiljno razgovara o kolektivnim ugovorima na razini sektora, na razini grana, na razini djelatnosti. A to zapravo znači da za sve radnike, bez obzira radili oni kod ovog, kod X ili Y poslodavca, a u istoj su branši, da vrijede isti uvjeti. Zemlje u kojima imate ili granske kolektivne ugovore ili kombinaciju granskih sa kućnim kolektivnim ugovorima imaju najveću pokrivenost. To vam je od skandinavskih zemalja, preko Njemačke, preko evo, novih zemalja i naše Slovenije itd., koje novih zemalja članica EU. Ta je pokrivenost negdje između 30 i čak 90-95%. Međutim, kolektivni ugovori koji su samo na razini poslodavca, takozvani kućni kolektivni ugovori, ima niz zemalja koji je to pretežniti oblik kolektivnog pregovaranja. Recimo, najpoznatiji možda je primjer Ujedinjenog Kraljevstva, odnosno Velike Britanije. Dakle, oni imaju pretežno pregovore na razini tvrtke. I takvo pregovaranje zapravo vam je relativno niska pokrivenost radnika. Dakle, pokrivenost radnika u takvim zemljama je negdje između 15 i 30%. Trebali bi biti iskren i reći da zapravo ako se pogleda generalno slika, mi kolektivno pregovaranje u Hrvatskoj imamo u onim
tradicionalnim dakle, sektorima u poduzećima koja su postojala prije 20-ak ili više godina, pa su, ne bih rekla, po inerciji donijela u ova nova doba tržišnog gospodarstva, surovog tržišnog gospodarstva, su donijela tu lijepu naviku da se sa sindikatima razgovara i pregovara i sklapaju sporazumi, sklapaju dogovori, sklapaju kolektivni ugovori. Dakle, kao što rekoh, problem je malih i srednjih poduzeća i činjenica da radnici u tom dijelu jako teško mogu računati na kolektivne ugovore. Upravo to, na kojoj razini se pregovara. Ako mi napuštamo kolektivne pregovore granske u korist samo kolektivnih ugovora na razini jednog poslodavca, onda će i padati pokrivenost radnika kolektivnim ugovorom. Istraživanja koja su rađena na tržištu rada, koja su to područje pokrivala proteklih godina, kazuju kako je u mnogim europskim zemljama lagano kreće prema cjepkanju tržišta i prema cjepkanju tih odnosa na tržištu rada i da se sve češće taj socijalni dijalog sa viših razina spušta na razinu poduzeća, što se smatra fleksibilizacijom tržišta. Ako ćemo tako gledati, naše tržište je fleksibilno već 20 godina. Mi, pogotovo SSSH, jako se zalažemo, baš zato što imamo jake granske sindikate u privatnom sektoru, da se pokušaju taj trend okrenuti. Dakle, da ipak jačaju granski sindikati, da jača pregovori kolektivnih ugovora za granske, odnosno za grane djelatnosti ili tako dalje, a da onda se još neke stvari dodatno ugovaraju na razini poslodavca.